U svojim dimenzijama nova E-klasa coupe značajno nadilazi svog prethodnika. Veća je i prostranija u svim smjerovima, te s povećanim međuosovinskim razmakom. Sve to doprinosi dodatnom prostoru i udobnosti putnika, a koristi će naročito imati putnici na stražnjim sjedalima. Unutrašnjost je luksuzna s profinjenim detaljima. Visoko kvalitetni materijali i moderne kombinacije boja djeluju sportski s notom modernog i luksuznog. Dva opcijski dostupna 12,3-inčna zaslona visoke razlučivosti spojena su kako bi se dobio široki virtualni kokpit. Ovaj ključni dizajnerski element ističe širinu kao izduženi ukrasni element prednje ploče koji se spaja s oblogama u vratima. Izražajna sportska nota očita je dizajnu otvora za zrak. Kao član obitelji E-klase novi coupe nudi potpunu integraciju s pametnim telefonima, ali i najnovije sustave pomoći vozaču. Active Brake Assist dio je standardne opreme, a tu su i Drive Pilot i Distance Pilot Distronic, kao i Remote Parking Pilot sustav, koji omogućuje pomicanje vozila s parkirnih mjesta putem aplikacije pametnog telefona.